koji su došli do te razine da su postigli vina. Velike sustave koje se nemaju, da su velika većina njih je tu i pokazao kao izuzetno dobar. Evo, peta godina za redom Blaže Enology performans koji okuplja ove godine 28 vinarija, 27 vinarija iz Bosne i Hercegovine i jedna gost vinarija iz Italije, Mondavi. Ove godine imamo jedan enogastro zabavni program na centru Cirsle u Međugorju, gdje očekivamo početak u 18 sati, ako Bog da, bit će jedno fino vrijeme. Pridružit nam se također Nihad Memoleđija, naš poznati bosansko-hercegovački kuhar. Vanjsko-trgovinska komora kao pouzdan partner gospodarstva Bosne i Hercegovine prepoznala je i ovo kao jedan od modaliteta kako pomoći gospodarstvu, a napose u ovom teškom vremenu koje je sada iza nas. Svjesni smo činjenice da je u prošloj godini turizam bio na jako niskim granama, ali ova ponuda koja se dešava u ovoj godini, koja daje svoj vjetar u leđa razvoju izgradnje vinske ceste, zapravo je nešto što nas revitalizira i vraća na pravi put. U Bosni i Hercegovini imamo oko 3700 hektara nasada vinograda. 11.000 obiteljskih pogona koji su oni koji prave zapravo određenu vrstu vina, selektiraju se kasnije u one krupnije koje prave iznimno visoku kvalitetu vina u Bosni i Hercegovini. Upravo kao taj potencijal moramo ga iskoristiti i Blaž je jedna prava prilika koju vidimo kako da napravimo jedan pravi balans, nažalost u jednoj jako lošoj vanjsko-trgovinskoj razmjeni koja zapravo sada iznosi oko 4 milijuna izvoza konvertibilnih maraka našeg vina naspram 15 milijuna onoga što uvozimo u toku jedne godine. Bilo mi je zapravo izuzetna čast odraditi jednu ovakvu radionicu sa autohtonim sortama Bosne i Hercegovine. Ono što se zna od prije, a danas je samo došlo, dokazalo se da zapravo i Blatina i Žilavka imaju strahovito veliki potencijal kako na domaćem tržištu, tako i na, kao što je rekao mladi gospodin pored mene, i na stranom tržištu.